I da, u jednome je Plenković doista u pravu. Postoje dvije Hrvatske. Postoji jedna Hrvatska koju je stvorio on i HDZ. A to je Hrvatska u kojoj se prvo krade, a onda da bi se ta krađa prikrila, kupuju se mediji. Potplaćuju se, podmićuju se. Pri tome, naravno, za ljude iz vladajuće stranke uvijek se nešto od tog novca uzme sa strane za njihove džepove. Ali u Hrvatskoj još uvijek ne možeš kupiti svakoga. Ne možeš kupiti ljude Hrvatske i ne možeš kupiti sve medije. Pa se onda donosi zakon kao što je Lex AP, da bi se one koje ne možeš kupiti pokušalo ušutkati. A kada ti ni to ne uspije u potpunosti, onda na čelo državnog odvjetništva dovodiš nekoga poput Turudića, kako bi bio siguran da se kazneni postupci protiv tebe i tvojih lopova neće voditi. E to je ta Plenkovićeva Hrvatska. To je Hrvatska kakvu su stvorili, to je Hrvatska kakvu gledamo zadnjih 8 godina i koju će građani 17.4. reći dosta je. Dosta je krađe, dosta je lopovluka, dosta je korupcije, dosta je HDZ-a. 17.4. građani o tome odlučuju i 90% problema sa korupcijom u Hrvatskoj bit će riješeno. Ali ovo nisu samo izbori za korupciju. Ovo nisu samo izbori protiv korupcije. Ovo nisu samo izbori gdje odlučujemo o HDZ-u. Ovo su izbori gdje odlučujemo o puno, puno toga. Odlučujemo i o tome kako ćemo živjeti u sljedećih 4 godine. U zadnjih 8 godina HDZ-a proračun je narastao dvostruko, a mirovine koje se isplaćuju iz tog proračuna rasle su 2,5 puta sporije. To je proračun koji primjerice nije bio spreman osigurati samo 1% kako bi svi vrtići za svu djecu koje ih danas pohađaju bili besplatni. To je HDZ-ova vlast koja nije bila u stanju 8 godina napraviti suvisao program stanogradnje, već je dopustila da prosječna cijena kvadrata u Hrvatskoj dođe na 3000 eura. 2,5, skoro 3 mjeseca u nekim dijelovima Hrvatske ljudi moraju raditi kako bi platili jedan jedini kvadratni metar stana. Doduše pod uvjetom da ne jedu, ne piju, ne odjevaju se, ne plaćaju režije. Svaku kunu, svaki euro, svaki cent, lipu, kako god hoćete, moraju u ovom trenutku izdvajati gotovo 3 mjeseca za jedan jedini kvadratni metar stana. I onda se pitamo, zašto su nam obitelji sve manje, zašto sve više ljudi iseljava iz Hrvatske, zašto živimo ovako kako živimo. Posao građana 17.4. je veliki važan. Izađite na izbore, kažite dosta je lopovima i dajte nam priliku da Hrvatsku učinimo boljom. Jer za sve ove probleme koje sam naveo, mi imamo rješenje. Znamo kako osigurati da svako dijete ima besplatan vrtić i mjesto u njemu. Znamo kako osigurati da plaće rastu svugdje, a ne samo u javnom sektoru. Znamo kako osigurati da država počne graditi stanove kako bi oni bili dostupni svim našim građanima pod normalnim uvjetima. I znamo kako osigurati da našim umirovljenicima, koji su 30 ili 40 godina svojeg radnog staža uložili u to da grade lijepu našu, osiguramo dostojanstvenu mirovinu. Oni su to zaslužili, zavrijedili su i Hrvatska im se za njihov rad mora odužiti. I za kraj, samo su dva izbora. Ili nastavak korupcije, klijentelizma i nepotizma pod HDZ-om, ili rijeke pravde koje će tu nepravdu saprati sa lica lijepe naše. Idemo na izbore, idemo po pobjedu, idemo po bolju Hrvatsku. Živjeli!